upravni odbori predložijo mene kao kandidata, s time da je na skupštini bilo omogućeno da se kandidira tko god želi i da može naravno tajnim glasovanjem se izraziti, dakle, skupština da li potvrđuje ili mijenja i tako dalje. Međutim, niko se nije kandidirao, svi su se složili da ja ostanem i dalje, s obzirom da smo, eto, dostigli određene rezultate i smatruju da bi i dijelom i upravni odbor, a isto tako ja kao predsjednik trebali ostati iduće 4 godine dakle, mandata. Pa gledajte, Vučiću, dolazak u Zagreb treba puno više nego nama u ovom momentu, to je definitivno. Vidjeli ste da su svi reagirali, i Europa i Sjedinjene Američke Države. Priča je poznata, dakle, Zapadna Europa, SAD žele Vučića, odnosno Srbiju izvući iz Zagreba istočnog susjeda, koliko će to oni uspjeti o tom potom, jer vi znate da su to tradicionalne veze, ne godinama, nego stoljećima, prema tome sigurno da je ruski interes ostati u ovom prostoru. Na tome, ali razgovarati se mora. Bilo da barem neće, ok, ipak sam bio u krivu, nije tako. Sad to je stvar. Oni koji će voditi pregovore, to je stvar na neki način njegove odluke, a na neki način uspjeha njegov posjeta ovdje, a isto tako i ocjena šire javnosti. Ako se ispriča, sigurno da će to biti sasvim druga priča, a ako se ne ispriča, bit će druga priča. Je li predsjednica izabrala dobar timing, tako pozove? Uvijek nekad morate pozvati.